U svojoj 5. godini obolio sam od dijabetesa. Taj dijabetes je bio početak moga križa, nastavio se kroz Domovinski rat gdje sam sa obitelji ostao bez ičega, a vrhunac je bio 10 godina nakon toga, znači negdje 2001. ili 2. godine, kada sam kao posljedica dijabetesa ostao bez vida. Do tada sam radio, znači imao sam posao, vozio sam auto, radio sam posao koji sam volio, družio sam, išao sam gdje sam htio, u jednom trenutku više ne možete ništa. Imam cerebralnu paralizu, rođena sam od 7 mjeseci, nisu me stavili na vrijeme u inkubator i zato sam ostala bez kisika i zapravo to je posljedica zašto sam ja u kolicima. Vid sam izgubio u 13. godini nakon operacije tumora na mozgu. U početku je bilo teško. Vidjeli ste pa ne vidite. Kasnije smo se informirali, čuli za Savez slijepih, da postoji Brailleovo pismo, škola za slijepe. U kolicima sam od rođenja. Ne zna se pravi razlog jer sam rođen i 2 mjeseca ranije i uglavnom imam oštećenje jednog dijela mozga koji je na ovom predjelu što pokreće ove mišiće od koljena prema dole i oštećen mi je centar za ravnotežu, tako da nisam nikad hodao. Jel? I eto, zapravo sam, ne znam, invalid od prvog trenutka, ali kad znam za sebe, znam se kao takvog. Jel? Sa 12 godina sam imala prvi put moždani udar, ostala paralizirana cijela lijeva strana, pirezov facialis. Do 12. godine sam se bavila gimnastikom amaterski, radila zvijezde, stoje s auto i tako. Mislim, bila sam koja je sva ostala djeca. Dosta onak hiperaktivna malo što bi se rekao po prirodi. Mislim da sam negdje oko 2,5 mjeseca bila nepokretna. Sa 21 godina sam imala drugi moždani, sa 25 treći i četvrti i prošle godine sa 26 još jedno to krvarenje u mozgu. Zadnja krvarenja su mi učinila komplikaciju u centru za ravnotežu. Više učimo hodati uspravno, tako da trebam uglavnom kad nekud dalje idem pomoć druge osobe. Ja sam nastradao sa 9 godina, bio sam do 9 godina zdravo dijete, hodao sam, išao u školu sve, dok nisam pao sa zidića sa 60 cm i lupio sljepočicom i nije se vidjela ugrebotina, ništa se nije vidjelo. Ja sam bio u roku 15 minuta u bolnici, doktor su snimili glavu, nisu vidjeli ništa. Međutim, meni se dešavalo da je u mozgu napukla neka žilica. I taj krv išla unutra i stiskala mozak i došlo je do zgrušavanja krvi u mozgu. Ja sam mjesec dana bio u komi na aparatima, bez ikakvih znakova života. Od rođenja sam ja slijepa, mislim, ne zna se točan uzrok, očni živci su mi stali u razvoju, ali nikad se nije uspostavio uzrok zbog čega, kako i zašto. Genetski nitko nije bio slijep, bar unatrag koliko su uspjeli roditelji ispitati, ali tako da ne znam, eto jednostavno se dogodilo. От рождения съм микро. И мои родители са микро и сестра микро. По цяла фамилия. Ари то няма въобще не тират. Сире сифът.
prolazimo kroz nekih tih kroz hari. Na fikre na to. Bilo bi dobro. 2-3 puta. Andreja je zdravo rođeno dijete i povrijeđena je nakon poroda kod kupanja. Tako je ostala bez kisika i ostale su ove posljedice koje eto jesu tu prisutne. Ali kakva je ona bila kao beba, mislim ja sam presretna na kraju kraja jer fizički je jako loše izgledala, mislim nije mogla ništa, nije mogla glavu držati. Ruke umjesto da su išle naprijed, išle su nazad, uhvatiti ništa nije mogla, imala je jake spazme i grčeve, ali upornošću i radom, terapijama, vježbanjem puno smo postigli. I sada već od 11. godine je počela slikati. Na Goljaku je imala profesoricu iz likovnog jako dobru i koja je usmjerila k tome, mi smo je podržali. Imala je nekoliko svojih samostalnih izložbi, prošle godine je imala u Zagrebu, u Dubravi je imala samostalnu izložbu i tako stalno se nešto događa. Andreja je borac veliki, kako joj ime govori sama da je hrabra, takva u stvari i je. I završila je niži stupanj kompjuterske grafike, tako da je bar taj dio savladala i jako dobro se služi računalom. To joj je prozor u svijet, mislim komunicira sa ljudima i izvan Hrvatske i dalje i uspostavlja kontakte na razne načine i eto, to je tako. U meni su uvijek te crno-bijele slike moga djetinjstva dok sam vidio. A i grada. Boje imam isto u mašti. Isto, na primjer, sad kad gledate kako sam obučena isto se uvijek raspitam koja je boja, tako da složim da to izgleda kako treba da ima neki smisao. To je ostalo u glavi. Bez obzira što je svjetlo ugasilo. Psa vodiča sam dobio kad sam počeo raditi. Prije toga sam se koristio sa bijelim štapom. Jer prije nego što se dobije pas vodič, prvo treba slijepa osoba znati se koristi sa bijelim štapom. Razlika između psa vodiča i bijelog štapa je velika. Pogotovo zimi, kada je snijeg, kada je led, sa štapom nemate orijentaciju, a pas vodič vas vodi, nemate problema da li ćete naći nogostup, da li nećete, da li ćete se negdje poskviznuti, kamo si gdje veća sigurnost. Da, samo malo pričekajte. Velika želja mi je bila nastaviti svoje školovanje i trebalo mi je vremena da se odlučim na koji faks. 2007-2008 sam upisala pedagogiju i sad mi je još samo ostao diplomski za obraniti. A ove godine sam upisala zapravo još jedan diplomski studij na studiju etnologije, kulturne antropologije i antropologije. Htjela sam upoznati različite kulture i običaje i onda je zapravo to bio glavni motiv zašto sam to uzela, a mislim da se može jako dobro povezati i s pedagogijom, odnosno sa samim odgojem, jer na taj način mogu saznati i kako su se djeca odgajala u raznim sredinama. Ja sam student ekonomije, 3. godina
pitam diplomski, završavam polako. Jako mi je lijepo pitati stihove i mnogi ljudi kažu da to na neki način jako ja. Znači uvijek kada ti da plesiš, sjediš, da pitaš stih, tekst i njemu ti nekako bolje je to. Završila sam i osnovnu i srednju glazbenu. Da sam nakon toga upisala akademiju, eto završila je. Onda nakon toga, prvo nisam znala točno, znam da nešto moram još dalje, ali nisam znala više ništa, nikako. I onda jednostavno sam dobila želju da bih htjela postati muzikoterapeut, međutim studij nije postojao nigdje tu. Onda sam upisala u Milanu kod jednog profesora, do njega sam došla preko drugih cura koje su završile prije mene. I onda ove godine mi se pružila mogućnost da upišem poslijediplomski iz psihologije, jer me psihologija zanimala i htjela bi se na kraju baviti psihologijom glazbe. Čemu trebamo svladavati neke zapreke? Ja sam tudi svoj zapreke svladal, kao tu je osnovna škola, Trnja, pa vsaki fakultet, v koji sam ja upal kao čani na prijavnom. Govorili su mi da taj fakultet nije sam jer ne mogu pratiti predavanja. I tako, ali ipak sam uspio upasti na taj fakultet jer širim. Taj i ostali ljudi koji imaju neki invaliditet, da ne hodu tamo, da ne ga samo nastavi živjeti, da ne ga rado što širi to voli. Nakon oporavka iz završene srednje škole 2005. godine sam upisala fakultet. Na 3. godini fakulteta sam opet imala krvarenje u mozgu. Tad sam morala upisati mirovanje radi rehabilitacije ponovnog oporavka. I sad opet prije 2 godine sam imala ponovno još 2 velika krvarenja u mozgu, ali nisam uspjela riješiti status na fakultetu. Imam fizikalnu terapiju 3 puta tjedno kod kuće. Trebalo je biti u Toplica, ali zbog situacije u društvu nisam sad uspjela dobiti rehabilitaciju. Bilo svega i svačega, ali se oporavljao se s vremenom i sad sam malte ne samostalna osoba. Ne treba mi nikakva pomoć, jedino što se kreće sa elektromotornim kolicima. Nema nikakve druge prepreke. Studiram 4. godina ekonomskog faksa, još malo pa gotovo, to me raduje. Išla sam od prijateljice, vraćala sam se i bila je noć i kiša i ja sam išla iz jednog smjera, on iz drugog. Ja njega uopće nisam čula da ide prema meni, a ja ne znam kud je on gledao. On je išao i on je se doslovno zabio u mene i srušio me na zemlju, ja sam pala. Da sam došla tu cimerici i onda je rekla, aj kako tu izgledaš prljava, šta je ovo? Onda sam ja onako mrtvo hladno, pa frajer me oborio s nogu, a ona onako, kako to misliš? I onda kad sam joj ispričala, rekla mi je da nisam normalna. Sjedimo ja i moj kolega i sad prolazi neka mlada zgodna djevojka. Moj prijatelj kaže, joj kako je zgodna. Ja kažem, dragi moj prijatelju, ali ja ne vidim, ja bi to morao pipat. Ja radim već 4 godine, završio sam ekonomski fakultet, to Bogu hvala, odmah sam našao i posao i to je bilo to baš vrijeme kada sam isključivo trčao za tim principima koje su danas zapravo mladima ponuđeni. Budi uspješan, bori se za sebe, maksimiziraj svoju profit, budi sa što više cura na bilo koji način ili imaj što više prijatelja, glumi, jel? Sve se nekako svelo na to. Ja danas kažem Bogu hvala što je taj balon mog života pukao dovoljno rano da dam šansu jednoj drugoj priči i koja zaista u mome životu barem drži vodu, a to je priča da
čovjek nije stvoren da bude sam, već je stvoren da dijeli. I to što otvorenije dijeli, što više to čini s ljubavlju, a ne sa onim željom da i on dobije nazad, nekom čudnom logikom još više prima. Nekako srce se otvara i to je zapravo ta priča o volontiranju. Iako teško mi je to zvati volontiranjem, jer čovjek zamišljajući osobe s invaliditetom dok ih ne upozna, to je bar moja priča, uvijek si nekako misli pa jadni oni, kako oni sad to, pa kakav njihov život, a onda dođe jedna Ana pa ti se stalno smješka, pa stalno reagira nekako pozitivno, pa se malo, ja sam i malo kao uzeo da je provozam, pa smo se mi malo tamo zaletavali, pa onda to uživala i to je bilo to. Da, jednostavno smo se spojili i to je ostalo zauvijek tako. Ja se nadam da će biti i dalje tako i jednostavno se dogodilo ono nešto što se ne može opisati. Eto, drago mi je što smo se upoznali i što se sad družimo i što idemo ponovo na putovanje zajedno. Evo, dobro večer svima. Ja vas sve pozdravljam i na početku ću vam zahvaliti što ste se odazvali da dođete na ovu radionicu i općenito što ćete sudjelovati na ovome putovanju. Posebno hvala vama, volonterima koji ste odvojili svoje vrijeme da bi sudjelovali u ovom putovanju i na način omogućili nama koji to ne možemo sami da možemo posjetiti mjesta koja ćemo posjetiti. Ne dirajte mi večeras u spomenu meni, ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Ne dirajte mi večeras. Dobar dan. Evo, lijepo bi vas pozdravio u svoje ime i u ime moga grada Vukovara. Ja ću biti danas vaš domaćin i vodič kroz dijelove grada koje ćemo uspjeti ovim vašim dolaskom danas obići. Bitka za Vukovar je počela 25. kolovoza 1991. godine, znači sveopćim napadom na grad Vukovar. Grad Vukovar je napadalo u tim trenucima, za ti 87-90 dana koliko se grad Vukovar branio, napadalo je oko 60.000 angažirano je bilo vojnika. Tijekom tog granatiranja za svo to vrijeme na grad Vukovar je palo blizu 2 milijuna granata. Došli smo na memorijalno groblje žrtava Domovinskog rata. To je poslije Drugog svjetskog rata najveća masovna grobnica do pronalaska Srebrenice u Europi. Znači, u ovom dijelu, znači na ovom mjestu, to je stvarno mjesto gdje je ekshumirano 938 žrtava. U samom gradu Vukovaru blizu 4000 ljudi poginulo. 1111 je poginulo branitelja. Znači ovi ostali su sve civili ili ljudi koji su pobijeni nakon pada grada Vukovara, nakon zarobljavanja ili nakon
njihovog takozvanog čišćenja grada od oružanih formacija Republike Hrvatske. Vukovar su napadali ne samo regularna ona vojska JNA i ti takozvani domaći četnici, susjedi, prijatelji s kojima smo igrali nogomet i razne te paravojne vojske koje su u biti nakon pada Vukovara i najveće zločine počinile. Došli su na mjesto gdje su ti ljudi završili, znači gdje su mučki ubijeni. I oni su dovaženi ovim putem kako su mi došli. Dovaženi su 10-20 u tim kamionskim ili traktorskim prikolicama, naguravani ovdje. Bitno je kazati da je ova jama bila iskopana, spremljena, dan prije. Znači ona je pripremljena, znači taj zločin je smišljen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Evo što reći na ovom, dakle, mjestu stradanja i muke hrvatskog naroda. Nema veće ljubavi od one koji prijatelji daju za svoje prijatelje, to je rekao sam Isus Krist. Najbolje će biti to ako ćemo se znati sjećati i komemorirati naših žrtava i da to ostane našoj djeci, da se to više nikad i nikome ne ponovi. U Vukovaru nisam bila nikada i to je također potaklo me da baš izaberem ovaj put, da volontiram, znači da spojim dva zadovoljstva u jednom. Meni ovdje najviše mislim na one koji su ostali iza ubijenih i nadam se da su uspjeli naći neko svjetlo u životu da im pomogne da se s tim nose. Pa to sve što sam čula iskreno, moj tata je bio u ratu, ali valjda on je ta vrsta ljudi koji ne priča o tome. Meni se baš o tome nije pričalo, a po televiziji kad bi čula onako, više sam izbjegavala takve informacije. I došla sam tu dosta onako, recimo, mislim, čuješ sve sa strane, ali ne u svim tim podacima, ali dok sve to čujem baš nekako osjećam to jedno srce koje je kucalo za nas prije i sve te nekako ljude jako cijenim. Pa mislim, moj tata je isto osoba koja je bio u ratu i nije nikad pričao o tome i mislim, isto koji Veronika, ja sam izbjegavala te situacije jer inače sam emotivnija osoba i sve nekako uzmem zdravo za gotovo i onda radije izbjegavam, ali eto ovaj put sam uspjela to dobro preživjeti. Znači ovo je hodnik koji povezuje novu i staru zgradu bolnice i 1991. se smatra jedan od najsigurnijih dijelova bolnice. Međutim, ovdje iznad vaših leđa možete vidjeti još jednu rupu. Znači tu je također jedna granata ogromno pala, bačena iz aviona i zaustavila se gore na toj žici na armaturi. Na svu sreću nije uspjela probiti, ostala je gore u dvorištu i eksplodirala. Da je kojim slučajem probila pa ovdje dolje eksplodirala, vjerojatno je pobila sve te ljude, vidjeli ste kako je hodnik izgledao, sve je bilo prepuno ranjenika. Cijelokupni prostor nije obnavljan, sve isto kao i 1991. Osim što je na pločicama ispisana kronologija, iz dana u dan je opisano što se događalo u bolnici, koliko je bilo ranjenika, poginulih i izdvojeni su neki bitni događaji. Cijela priča je napisana po sjećanjima zbog toga što je cjelokupna dokumentacija odnešena iz bolnice i dan danas nije vraćena. Prvi
dio pločica i iskaznice, to su djelatnici bolnice koji su nakon pada odvedeni i ubijeni. I nakon toga su imena ranjenika, znači ti ljudi su potrpani u 6 autobusa, odvedeni na Ovčaru i na druge lokacije i ubijeni. Crne pločice su ljudi koji su nađeni, identificirani i imamo sive pločice, cijeli jedan autobus ranjenika koji se dan danas vode kao nestali. Znači ti ljudi su nažalost isto negdje odvedeni, ubijeni, zakopani, međutim ni nakon 21 godine nitko neće da kaže gdje su njihova tijela. Osobno ja sam jako sve ovo skupa emotivno doživjela, prvenstveno jer ja sam ratno dijete i ovo sve što smo proživjeli u Vukovaru je nekako navelo na mene velike emocije. Puno toga je se probudilo i jednostavno imala sam dojam da suze samo mogu progovoriti o svemu tome što se je dogodilo i izražavam nekakvu baš onako veliku zahvalnost za sve to što evo danas mi imamo, zahvaljujući tim ljudima što su proživjeli i sve doživjeli. Mi ćemo prvo upoznati stari dio grada Osijeka, našu tvrđavu, onda ćemo se spustiti dolje kroz vodena vrata do naše rijeke Drave i onda ćemo se prošetati uzvodno, polako, kao što i treba u Osijeku, znači lagano uživati uz našu rijeku Dravu i promenadu i puno zelenila. Inače Osijek, evo možda niste znali, je jedan od najzelenijih gradova u ovom dijelu Europe, posebno u Hrvatskoj. Imamo 17 parkova, nek vas ne iznenadi veliki broj biciklista, ne sad zato što je ovako lijepo sunčano vrijeme, nego u Osijeku zbilja tijekom cijele godine se može vidjeti puno ljudi na biciklima. Imamo nešto preko 30 km biciklističkih staza i evo ljudi koji su nas dosad posjećivali kažu da je Osijek baš onako prilagođen za hodanje i za bicikliranje. Osijek je predivan grad. Da imam mogućnost da se zaposlim u Osijeku, odmah bi se preselio. Kada nisam bio u Vukovaru, kada nisam bio u Osijeku, ako mi se svijetilo ovaj putovanje, ali najviše se to imira, por nisam u Vukovaru, svega to je bilo unutra. I moram zahvaliti ovoj udruzi, što mi je omogućila ovaj putovanje, jer ja sigurno ne bi mogao doći ovdje, jer nemam toliko financijskih mogućnosti, jer invalidnina je jako mala. Ova putovanja organiziramo prema potrebama i željama mladih sa invaliditetom. Znači oni nam se jave u zakladu sa željom da organiziramo posjet određenom mjestu. Jučer i danas to je bio posjet Slavoniji, posjetili smo grad Vukovar, Aljmaš, Osijek i Đakovo. Osim cilja da mlade osobe sa invaliditetom posjete mjesta koje žele. Ovako putovanje ima još jedan drugi cilj, a on je da mladima bez invaliditeta koji su na ovakvim putovanjima angažirani kao asistenti, znači svaka mlada osoba sa invaliditetom ima svog asistenta, omogućimo da upoznaju život osobe sa invaliditetom. Hriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Ja sam krenuo sa velikim obzirima, pogotovo putovanje je tu razvilo jako puno tih krivih slika, krivih obzira. Kad ti vidiš da ti ljudi funkcioniraju, i to ne samo da funkcioniraju, nego su oni radosni, nego oni, ne znam, gluhonjemi pričaju viceve međusobno, oni se smiju. Da. To je, meni je to bilo čudo. Pa to je najnormalnija stvar jer i mi koliko god to ljudima možda čudno zvučalo ili izgledalo, ali mi normalno funkcioniramo po svim životnim pitanjima, samo je pitanje prilagodbe i to je to. Želja nam je da te mlade osobe koje su angažirane kao asistenti
danas sutra kada negdje sretnu osobu sa invaliditetom da je znaju prići, pristupiti i pomoći. Meni je bilo odlično. Drago mi je da sam opet upoznala nove ljude. Eto, imam priliku razgovarati s njima, a nažalost loše znam znakovni. Rekao bi Žuža loše, ali trudim se i eto. Putovanje mi jako puno znači jer za osobu koja ne može nigdje sama, ne živim u nekom velikom mjestu, gradu, nemam često ni mogućnosti za prijevoz, tako da su ova putovanja zapravo izlaz u svijet. Mene osobno opušta ovakva stvar zato jer živimo svi u nekom užurbanom svijetu. Znači, ovo su ljudi koji su iskreni, čisti, znači nema nekih zlih primisli, ne morate paziti šta ćete reći. Meni je drago, ja vjerujem da je njima drago što se mi družimo s njima i da ćemo još imati prilike se družiti na ovakvim edukativnim putovanjima. Svi ljudi imaju onako neke predrasude kad su u pitanju invalidne osobe, pa misle da trebamo biti negdje zatvoreni u 4 zida, da je to nama teško, naporno. Nama je teško i naporno biti zatvoren, biti kod kuće, a putovati volimo kao i svi drugi koji su, zdravi i pokretni. Ja putujem sa zakladom već niz godina na razna hodočašća, na edukativna putovanja koja nam pružaju mogućnost da vidimo gradove oko u svojoj državi, da posjetimo razna mjesta. I to nam na neki način puni baterije. I uvijek je lijepo vidjeti ta mjesta po Hrvatskoj, jer nije tako žuljanje na okolo, nego da uvijek nam nagovore nekakvog vodika koji nam govori o tome što vidimo i tako. I lijepo je kad družika ljudima pomagat i meni, hvala Bogu, ja na neki način nisam osoba sa invaliditetom i meni ne treba nikakva pomoć, na 98% mogu sam. Zvučna Biblija. Nosač zvuka broj 8. Sadržaj. Novi Zavjet. Nakon završetka teološkog studija, prije pisanja diplomske radnje koja je bila u Blaženoj Djevici Mariji, čitao sam poruke Gospine iz Međugorja. I tad mi je došla jedna poruka gdje nas Gospod poziva da čitamo Bibliju. I meni je bila velika želja da je učinim dostupnom slijepim ljudima da mogu kao i sve ostale osobe slušati, odnosno tražiti pojedine dijelove koje žele slušati i čitati u Bibliji. Ali dobro, gledaj, meni si dao najviše, kako god okreneš, i uvode, i biblijske starine. A Bog ti je dao glas, pa moram ja slušati njegovi talentima. Pa si se ti poslužio, je li? Da, njegovi talenti su dani svima, ne samo tebi, tako da. Evanđelje po Luki, 2. poglavlje. Rođenje Isusovo. U one dane izađe naredba cara Augusta. Bog je slišao moju molitvu, da me stvarno divno ljude, da mi pomognu u tom mom projektu. Krenuo sam sa snimanjem i uspjeli sam završiti snimanje Biblije. Biblija je bila namijenjena prvenstveno za slijepe, ali se pojavio interes oni koji nisu slijepi i htjeli su imati tu zvučnu Bibliju. A onda sam predložio svim sudionicima u tom projektu da se odreknemo svih svojih prava od te Biblije, da se ta zvučna Biblija objavi, a da prihod koji se ostvari njezinom prodaju ide u zakladu koja će se tu svrhu osnovati. Na taj način smo osnovali zakladu Čujem, vjerujem, vidim, sa svrhom omogućiti pristup literaturi slijepim osobama i pomoći mladima s invaliditetom u njihovom školovanju na edukaciji. Otac Augustin Pelanovski. Zašto Bog dopušta patnju?
u obliku zvučnih knjiga u MP3 i DAISY formatu. Do sada smo snimili 92 knjige, a u digitalnom obliku negdje oko 200 knjiga digitalizirano. Što počinju doživljavati Boga kao momka za sve, za ispunjavanje svih njihovih želja. Biće koje vrši funkciju egzistencijalnog security-a. Nisam baš čisto, idemo rečeno. Primitivno egocentrično. Da, može. Volim čitat, volim dobru knjigu. Volim kad počnem čitat ono da ostanem bez daha. Pa bila to povijesna knjiga, duhovna knjiga, krimić, bilo što, samo da je dobra. Ovaj projektor, ja sam unutra prebacio zvučnu Bibliju. I uvijek kad mi je ovako nekad teško, kad sam umoran, uvijek je pustim da se, kako kažem, povratim. Ali to je moje svjetlo, koje me vodi, duhovno svjetlo. Jer, bez obzira što ima smisla za humor, ali nekad i ja padnem. Onda mi treba snaga. To je i na misi, a i u čitanju duhovne literature. Tako i sad. Niti se užiže svjetiljka da se stavi pod posudu, nego na svječnjak da svijetli svima u kući. Tako neka svijetli vaša svjetlost pred ljudima, da vide vaša dobra djela i slave Oca vašega koji je na nebesima. Pa prvo skombiniram boje, kako ću ih slikati, onda primim kist i slikam. Jelena slika anđele već otprilike 2 godine, sve je počelo čisto spontano, bez ikakvih posebnih namjera i niti očekivanja. Odmah sam u startu vidjela da ju slikanje strahovito relaksira, opušta i da je to možda mogućnost da se mnoga razvojna područja koja kod Jelene zaostaju, gdje ona ima poteškoća, unaprijedi. Pa profesorica Tereza me je naučila slikati. Prvo sam ja počela sama proizvoditi svoje anđele. Onda sam ja uz pomoć mami trebali napraviti boje, vodu mi staviti. I onda ja počinjem slikati sama. Poruke koje Jelena piše na poleđini ovih torbi za mamu su prelijepe, isto kao i njeni anđeli, su djelo njenih spazmatičnih prstiju. Mami je jako teško odvojiti se od Jeleninih anđela. Ima faze kad ih zapravo ne dam od sebe. Jer to je kao da dajem dijelić svog djeteta nepovratno. Međutim, onda čujem da ih je oduševio, da je jednu gospođu izvukao iz depresije, da je poruka koju je čitala ju digla iz kreveta i da je odlučila da neće ležati, da će otići liječniku. I kad smo to čuli, onda je mama rekla pa u redu, nek lete, nek idu. Evo nas Mirko. Neka vas, dobrodošli. Na pola metra, Jelena. To je Jelena. Ko je Jelena? Dobro. Andrija. Andrija, drago mi je, dobrodošli. Dobro večer, mama Kaja, dobro večer. Izložbu, baš me zanimaju ove poruke koje Jelena piše, pa možete neko pročitati. U anđelovom srcu ima mjesta za sve, za dobre, zdrave i bolesne. Ima jedna posebna slika koju je Jelena radila baš za izložbu i ta slika je dobila jedan poseban pečat. Kad ju je završila Jelena, pošto je istiskala puno pena, dirala je rukom sliku,
I rekla je, sada će i Mirko moći vidjeti moga anđela. Hvala ti, Ivane, ja vjerujem da će i druge osobe koje ne vide moći na ovaj način vidjeti tvoje anđele, a i obratiti se svome anđelu, čuvaru. Već sam i spomenuo kako sam o tome posebno razmišljao kad sam vodio jednog slijepog čovjeka kao student. I tako bi mogao mnoge stvari nabrajati gdje sam primijetio kako osobe s invaliditetom koje su od nečemu uskraćene imaju nešto što mi nemamo. I mi jako možemo primiti puno od vas. I zato je važno da smo često zajedno. Jer nam puno pomažete. Imate jednu životnu mudrost koju mi nemamo. Pogotovo ako ste prijatelji Božji. Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ja sam došla u zakladu Čujem, vjerujem, vidim preko nekih volontera koje sam upoznala na drugim mjestima i jednostavno pričali su mi o tome s čim se bave i onda sam dobila želju sudjelovati u tome svemu i vidjeti kako je osobama sa invaliditetom i jednostavno pomoći im kako bi i ja nešto naučila i shvatila i vidjela kako je njima. Evo kada sad se vratim natrag 5 godina, vidim da je taj baš poticaj koji sam dobio na prvom dolasku u Međugorje za pomoći mladima i drugima sa invaliditetom upravo ova zaklada. Jedno od takvih putovanja koje svake godine organiziramo jest i hodočašće u Međugorje. Ovo je znak naše zahvalnosti Gospi, evo jer bez njezinih poruka, bez njezinog zagovora sigurno ne bi bilo i ove zaklade. Željela sam da to učini i promjenu na meni. Dakle, da budem zahvalna za one darove koje imam, da potakne poniznost i zahvalnost za sve ono što imam i što nemam
i također da omogućim mladima sa invaliditetom da i oni sudjeluju u svemu tome i da me nauče cijeniti i poštovati život. Ta hodočašća nisu plod rada same zaklade, nego imamo pomoć i potporu drugih. To su prije svega naši volonteri, mladi asistenti koji pomažu mladima na tim putovanjima. Posebno suradnju ostvarujemo sa udrugom JOB, čije autobuse koristimo za prijevoz osoba sa invaliditetom. A u samom Međugorju osobitu pomoć nam pružaju momci iz zajednice Čenakolo, kako bi mladi sa invaliditetom izašli upravo ovdje u Međugorju na brdo Gospinog ukazanja. Prvi put sam u Međugorju. Lijepo mi je, vidim crkvu, smješteni smo u hotelu, idem malo kod Majke Božje i veselo mi je. Nešto prelijepo, stvarno prelijepo, pogotovo kad idete sa ovakvom grupom udruge, čujem, vidim, vjerujem. Ekipa je stvarno vesela, raspoložena i prelijepa, stvarno prelijepa. Prije sam mislio da samo smetam na svijetu, da bi bilo bolje da me nema, da bi svima bilo lakše i da uopće nisam mogao naći smisao. Čuo sam da Bog voli ljude, a nisam mogao shvatiti kakva je to ljubav. Voli me, a cijeli život sam u kolicima. Dok nisam doživio svoje drugo rođenje sa 20 godina, kada sam otišao na hodočašće u Međugorje, tamo sam jednostavno doživio bliski susret sa Božjom ljubavlju. Doslovno sam osjetio zagrljaj, pun topline i ljubavi i od tada se sve promijenilo, više ništa nije isto. Shvatio sam da i ovakav čovjek kakav jesam, nešto vrijedim, nešto mogu, nešto znam i da Bog sa mnom ovakvim kakav jesam može činiti čuda i u mom životu, a i u životu drugih ljudi. Svi slavimo Gospodina, svi slavimo Gospodina. Vlada jedan veličastin si je prije popio rakiju nego što je išao ispovijedati. Onda jedna baka mu kaže: Gospod veličasni, odte malo bliže, tak me lijepo vaša dušica diši. Pita vjeroučitelj Bosanca: ko je koga ubio, Kain Abela ili Abel Kaina? Ovaj kaže: ma bolan, ja uopće da se tukli, to mi je prvi glas.